Gospodine Bošković, izvolite, ovo, ovo je po vašoj mjeri. Dakle, ministar Bošković je danas u neviđenom maniru poltrona poslao čestitku za 70 godina NATO saveza i rekao da je to najuspješniji vojno-politički savez u istoriji. Tačno je, gospodine Boškoviću, NATO jeste najuspješniji vojni savez, ali najuspješniji u ubijanju, u razaranju, u širenju nestabilnosti širom svijeta. I NATO je, gospodine Boškoviću, najuspješniji vojni savez u Crnoj Gori, jer je ubio 10 ljudi, između ostalih 3 djece. Gospodine Boškoviću, sram, reći ću, da te bude. Pred licima ove djece. Pred licima ove djece. Neću govoriti o drugoj djeci. U Srbiji, u Iraku, u Libiji, u Afganistanu, u Siriji. Ali sram da te bude za takve izjave, jer to je savez koji je pobio našu djecu.